predsjednica vlade, gospođa Jadranka Kosor, je, kao što znate, danas u Ankari i zbog toga nije bilo mogućnosti doći, poslala je pismo zapravo isprike i ujedno potpore i zamolila da je organizatori, osobito doktorica Braš, izvještava o svemu što se bude događalo vezano uz centar i mi se doista od srca nadamo da će u tome pomoći i predsjednica vlade i vlada Republike Hrvatske. Nažalost, slobodno zaplješćite naravno za vladu Republike Hrvatske. Nažalost, nije još stigao ni profesor Mrsić, koji se treba obratiti u ime predsjednika Republike Hrvatske Ive Josipovića, no nadam se da će to učiniti kasnije kasnije. Oni, koliko ja znam, od 16 sati imaju skup o eutanaziji. Ali će doći, kad doće, onda će nam se sasvim sigurno obratiti. Sada pozivam profesora Dragu Batinića da nam se obrati u ime Medicinskog fakulteta u Zagrebu. Jedan aplauz za profesora Batinića. Dame i gospodo, poštovani kolegice i kolege, dragi uzvanici, u ime Medicinskog fakulteta u Zagrebu, našeg dekana, profesora Miličića i članova dekanskog kolegija, ja vam se najtoplije i najsrdačnije zahvaljujem na vašem dolasku i vašoj zaista krasnoj potpori na ovoj akciji Ostani uz mene, koju su, moram još jedan put reći, pokrenuli docent Đorđević i kolegica Braš. Već je u uvodu napomenuto da su pokušaji da se u Hrvatskoj konačno nekako pokrene jedna šira akcija većeg značaja za naše pacijente je bila sigurno kroz zadnje 2 desetljeća, međutim tek sada ja smatram da pod okriljem Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu ta akcija će dobiti jednu zaista krovnu instituciju, ona će se dignuti na jedan zaista visok akademski nivo i naš fakultet, ja duboko vjerujem, će biti jedna krovna udruga, jedna krovna organizacija koja će moći koordinirati učinkovito i sa poslijediplomskom, ali i dodiplomskom nastavom, a tako i svim ostalim oblicima aktivnosti za dobrobit naših pacijenata. Evo, još jedan put ja vam se zahvaljujem i nadam se da ova akcija će polučiti veliki uspjeh. Zahvaljujem.